To je ogromna težina, znaju to ljudi koji rade energiju, liječe. Samo da kažem kako djeluje energija i svojstvo energije. Koje svojstvo ima energija? Zapravo, koji sistem, na koji sistem radi naše tijelo? Kako rade naše ćelije, na koji način? Ja to sve vidim. Znači, ja to sve vidim, uživo gledam kako to radi. Zamislite, ja to gledam i sve uživo vidim. Nema slike, nema, znači to je uživo. Baš ide live. I onda ja vidim te, znači, ćelije kako se kreću. Evo ovako, mi što se tiče epifiza koja se nalazi u mozgu i hipofiza. Znači, samo ću reći sistem rada. Energija i inače lanac DNK ću sad ovo reći, zvanično. Znači, što se tiče lanca DNK, on je smješten između